što ste došli. Htjela bih se zahvaliti HDLU na mogućnosti izlaganja i na svojoj pomoći koju su mi pružili prije i za vrijeme postava. Također bih htjela reći da iako je ovaj projekt započeo bijegom od stresa konstruirane stvarnosti i nekom željom za nečim višim i za nekim mirom i duševnim spokojem, da me svejedno obogatio sa svim tim trenucima i jako mi se zanimljivo osvrnuti na jedan takav ciklus i uvidjeti da je iz njega nastalo nešto tako lijepo kao što je umjetnost. Sokolar je lovac. Nazvali smo ga jedna metafora i plemeniti divljak. To je ono primarno gdje se iskonsko spaja sa kulturom, gdje se ljudska priroda stara na 2,5 milijuna godina ako vjerujete u evoluciju ili suprotno ako ste kreacionist. On traži nešto iskonsko. Kad bi gledali na primarno nekakvu analizu, on je postavio četvorine u prostoru.